I još jednom osjećam, gospodine, da u cijelom stvorenom svemiru nema čvrste, stalne, zauvijek postojane hridine na koju se mogu potpuno osloniti jer se ne da poljuljati i uzdrmati. Zato k tebi dolazim. K tebi dolazim jer ti si hrana za moj život. Tebi svoje povjerenje poklanjam da ti utažiš živu glad i žeđ duše moje. Meni se daješ kao kruh zato da živim. Moja duša isto gleda kako na uskrs pun milosrđa u tijelu dolaziš, ruke širiš, pokazuješ mi svoje rane, srce svoje i daješ mir. A ipak, tako teško životom svojim vjerujem koliko ja isuse imam povjerenja u tebe od pouzdanja u tebe živjet ću pitam li gorljivo što je volja božja ti mi učitelju sveti daješ izravan odgovor tvoj otac hoće da tebe promatram živo stalno s ljubavlju i da vjerujem u tebe otac hoće da tako imam život koji traje i da me ti u posljednji dan opet na život podigneš. A ti poslušno ostvaruješ očevu volju jer on te šalje. Mene i sve stvorenje otac je dao tebi i hoće da ništa ne upropastiš. K tebi evo stižem, nećeš me odbaciti.